Zamislite mjesto na kojemu je sve što čujete samo cvrkut ptica i šum lišća, mjesto potpunog mira i spokoja na kojemu vas neće ometati čak ni vlastiti mobitel jer signala nema. To je ekoetno selo Stara Kapela. U turističkoj karti Hrvatske, no i šire regije, sve popularnija destinacija seoskog turizma. Mir ovdje je spokojan, sam čujete ptičicu di koja preleti, cvrkuće, orozovi jutrom pjevaju i to. Mislim da nema. Znači ovdje je kraj, gore što breke, na kraj sela doješ i dalje ne moreš. Nema prometa, nema kamiona, buke. Oni ljudi koji vole mir i koji se žele odmoriti, evo ja im preporučujem da dojdu kod nas u Staru Kapelu. Antun je jedan od pokretača razvoja seoskog gospodarstva u ovom malom selu u općini Nova Kapela. Priču je pokrenuo na imanju svoje obitelji. To je dvorište, mi ga zovemo Avlija ovdje u selu. Kuća je, vidimo, ta ostala, taj dio kuće je stari, ali je samo obnovljen i taj dio, a ovaj dio ovdje je restorana, gore konferencijske sale i svega je, znači, novi dio. Ali je replika onoga staroga što je bila. Sve što je nastalo, nastalo je dijelom ruku obitelji Staklarević, no isto tako i vrijednih članova braniteljske zadruge Ekoetno selo Stara Kapela. Braniteljska zadruga, to je, tako rekući, firma koja ima svoje zemljište gdje se uzgaja voće, koji imaju prihod od toga i mislim da je to prava stvar i predložio bi svim ostalim braniteljima da se ujedine, jer kad dojde negdje 20 ljudi rad, to se vidi. Najveći dio posla odradile su tako vrijedne ruke bivših branitelja, prijatelji te udruga Šor, koja također djeluje ovdje. Velike investicije potpomogla i Hrvatska turistička zajednica te Ministarstvo turizma i Županijska turistička zajednica. Nakon godina i godina ulaganja i svakodnevnog truda i rada, za Antuna Staklarevića ovogodišnji dani turizma bit će upisani zlatnim slovima. Naime, Hrvatska turistička zajednica dodijelila mu je nagradu za djelatnost godine u kategoriji domaćin turističkog seljačkog domaćinstva. Ministar je bio tu i najvjerojatnije da je presudilo to gostoprimstvo i ovo sve što smo do sad. Ruralni turizam je u Hrvatskoj osobito Baranja, pa sad i Lika gore i to. I da dobijemo ovu nagradu, znači djelatnik godine, je velika za mene stvar. Osobno za mene je velika stvar i za moju obitelj. Raj na zemlji, kako mnogi u knjizi dojmova opisuju ovo mjesto, tako i dalje nije profitabilni projekt, već priča nastala na ljubavi i entuzijazmu. Ovdje nema nekih prihoda, da se moramo reći da to se od tog more živjeti, ali ljubav prema tome, čim kad smo krenuli u taj projekt, znači da ima 13 stanovnika, kad neko zamisli ići u ovakvi projekt, znači da zbilja trebaš biti, imati ljubav prema tome. Iako mnogi misle da je turistička sezona gotova, Stara Kapela u ovo jesensko vrijeme ili zimi kada padne snijeg tek postaje savršeni kutak za odmor i opuštanje. Za sada to više prepoznaju stranci, od kojih su, barem u Tunjinoj kući, za sada najbrojniji gosti iz Slovenije.